Moje ime je Tomislav Bačlija, vijećnik HSS-a općine Plitvička jezera. Ovu prigodu koristim ponukan iznesenim neistinama na skupštini SDS-a održanoj u Korenici, kojom gospodin donačelnik općine Plitvička jezera Slobodan Dražić se hvali kako je uspio on i SDS blokirati natječaj poljoprivrednog zemljišta općine Plitvička jezera. Naime, to nije istina. Sa zemljom se ne rade nikakve malverzacije i kao potvrda mojih riječi mogu vam ujedno i pokazati dokumenat koji je došao od ove vlade da se ovaj natječaj mora završiti, da u natječaju nema ništa sporno, a sa sramotnom izjavom i pritužbama koje su slali u ministarstvo, upoznali smo i predsjednika Republike Hrvatske, a samim tim žalbama nije interes pomoći domaćem pučanstvu, odnosno građanima općine Plitvička jezera koji se bave poljoprivredom, nego upravo odmoći im. Kao potvrdu toga govorim i u stvari iznosim vam činjenicu da je zbog njihove žalbe obustavljen, odnosno bilo na kraće vrijeme stopiran. Zbog žalbe SDS-a koju je potpisao na prvom mjestu predsjednik SDS-a općine Plitvička jezera Vukobratović Stevo, zatim Rapaj Zdravko, Prica Milan, Funduk Branko, Prica Milan, Rastovac Rajko, Klašnja Perica, Panić Milan i Prica Danica, naši poljoprivrednici nisu uspjeli predati svoje zahtjeve za poticaj, a samim tim izgubili su pravo na značajnu materijalnu potporu. Ovom prilikom moram napomenuti da se na natječaj javilo oko 40% Hrvata, a ostatak su pravoslavci, odnosno Srbi. Prema tome, najviše su oštećeni Srbi koji su im dali glas i povjerenje. Stoga molim sve poljoprivrednike da dobro razmisle kome će dati glas na idućim izborima. Općina Korenica. Pa vezano za zakup državnog zemljišta, to zemljište u velikom jako puno pomaže ljudi, pomoglo bi ljudima koji se bave poljoprivredom isključivo stočarstvom. Jer ako smo mi po zakonima Europske unije moramo imati ograničeni, recimo konkretno za ovce, 3 ovce idu na hektar, onda znači za neki broj od 110-20 ovaca treba 40 hektara zemlje, a to malo ko od nas ima. Tako da ako ne bude to proveden natječaj na koji smo se mi javljali, onda to sve pada u vodu i ljudi jednostavno neće moći da ispune to. A pogotovo što su sad i uvjeti takvi kakvi jesu, suše su velike, tako da i ti 40, to je onaj neki, da kažemo, zakonski minimum koji bi mi morali svi imati, zavisi od broja grla koja posjedujemo. Da što prije rešite pitanje zemljišta, jer i pitanje ako se i donese odluka da se da zemljište, šta će se desiti? Jer nama je ova godina referentna, ako je to tačno, mi nismo upisali zemljište u ARKOD do 30.5. kako je rečeno, znači mi to i ako dobijemo, na to nećemo imati poticaj, što je nama isto veliki gubitak. Tako da ako vi to što prije rešite, možda se nešto i desi da se dogovori sa ministarstvom da nam dozvole da ovu godinu upišemo zemljište. Jer mi smo jedina općina koja nije odradila to kako treba.